Izložen pritiscima europskih arheoloških stručnjaka, UNESCO-om i istražnim organima gospodarskog kriminala Bosne i Hercegovine kao i SAD-a, Semir Osmanagić priznao je kako su istraživanja bosanskih piramida u visokom laž. Kako je Osmanagić danas na izvanrednoj konferenciji za novinare u Visokom rekao, sve je bila obična varka. Sve je izmišljeno. Ispričavam se svim Bosancima i Hercegovcima. Jako mi je žao zbog svega, rekao je novinarima vidno utučeni Osmanagić odbivši odgovarati na druga pitanja. Bio sam primoran ovo vam reći. Druge izjave ne želim niti mogu davati, rekao je. Prema pisanju lokalnih medija ovakav nevjerojatan obrat baš u vrijeme početka nove sezone dogodio se zbog nedavne posjete direktora UNESCO-a Koicira Macure koji je vlastima Bosne i Hercegovine kao i Osmanagiću osobno zaprijetio da će naša zemlja biti izbrisana s karte ove organizacije, ako ne prestane sramotiti visoko. U fondaciji su nam potvrdili kako je izaslanstvo UNESCO-a tražilo hitan sastanak s Osmanagićem te da je to jedan od glavnih razloga njegova priznanja. Drugi razlozi zasigurno su dokazi i analize stručnjaka koji tvrde kako do sada nisu bili u mogućnosti doprijeti do BiH javnosti. Svaki put kad bi priopćili nešto kontra takozvanih piramida naše izjave u medijima su ignorisane, a od fondacije ismijavane. S druge strane, saznanja američkih istražnih organa o poslovnim aktivnostima Osmanagića bit će naknadno objelodanjena jer ne žele iznositi detalje dok istraga ne bude u potpunosti okončana. Novinarima koji su ga naknadno telefonski pokušali kontaktirati Osmanagić je bio nedostupan. Spekulira se da je već napustio zemlju. Federalna policija uskoro bi trebala raspisati potjernicu za Osmanagićem jer se počinju javljati i brojni prevareni donatori. A neslužbeno doznajemo kako i vlada Federacije BiH namjerava sudskim putem zatražiti povrat sredstava odobrenih Osmanagićevoj fondaciji. Uskoro opširnije.